Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Ja se zovem Ana i danas pravim punjene paprike sa krompirom. Predivno. Pogledajte samo kako se topi u ustima. Savršeno, sočno. Predivno. Za ovo jelo će nam biti potrebno 8 srednjih paprika, 1 glavica crvenog luka, 2 čena bijelog luka, 1 mrkva, 5 šeri paradajza, 3 veća krompira, pešnov list. Od začina će nam biti potrebno sol, biber, mljevena crvena paprika, timjan i bosiljak. Prvo ćemo naribati krompir. Ostanite do kraja videa da vidite kako se na izgled ovo obično jelo pretvara u umjetničko djelo. Zapratite moj kanal, ostavite like i napišite u komentarima kako vam se ovo jelo dopalo. Zatim mrkvu, sve to ide veoma brzo. Kad naribamo mrkvu stavit ćemo malo ulja da krompir ne bi pocrnio. Dodat ćemo sjeskani crveni i bijeli luk, začine, sjeckani pešn, i sve dobro izmiješati da se svi okusi prošlu. Očistit ćemo paprike, ja sam koristila malo manje paprike jer su one puno slađe. Kada smo očistili naše paprike, prelazimo na punjenje. Ovu smjes nije potrebno termički obrađivati, samo je važno da se paprike ne stiskaju previše. Samo lagano jer će tako se lijepo ispeći krompir i sve ostalo. Ja uvijek biram jednostavniju varijantu. Ovo je staro bosansko jelo koje se često priprema zato što su nekada naše bosanske domaćice gledale da što ekonomičnije jelo naprave. Kada smo paprike napunili, posložit ćemo ih u tepsiju koju smo prethodno obložili papirom za pečenje. Ostatak smjese nikako ne bacamo, nego popunimo praznine između paprika, jer to će isto biti veoma lijepo. Na kraju stavimo šeri paradajz, pouljimo ulje. Ovo je jelo idealno za vegetarijance i za sve one koji vode računa o svome zdravlju, zato što ima mali sadržaj masnoće u sebi. Sada naše paprike idu u pećnicu, prethodno zagrijana na 250 stepeni, nekih 40 do 45 minuta.
Evo naše paprike su pečene. Izgledaju izvrsno. Toliko su mirisne da su zamirisale čitavu kuću. Kao što sam rekla na početku videa, da će ove naše paprike se pretvoriti u umjetničko djelo. Poslužit ćemo ih sa malo pavlake, može kiselo mlijeko. Ja koristim grčki jogurt zato što je zdraviji. Veoma je lagano, zasitno, a iznad svega ukusno i brzo gotovo. Pišite u komentarima kako vam se ovo jelo dopalo i kako ga vi pripremate. Do sljedećeg videa ostanite mi živi, zdravi i veseli. Veliki pozdrav, Ana.